Dragi gledatelji, dobro vam večer. 18. sati, ja sam Domagoj Novokmet. Ovo je Dnevnik N1. Abu Bakr al-Baghdadi, vođa takozvane Islamske države, raznio je sebe i troje svoje djece nakon što su ga u Siriji u blizini granice s Turskom opkolili američki vojnici. Evo i ostalih događaja koji su obilježili ovu nedjelju. Nastavljaju se predizborna prepucavanja. Milanović HDZ-ovce nazvao zemljoradnicima kojima ni blato ne uspijeva. Sudac Dobronić poručio u točki na tjedan. Ovrhe na temelju kredita u švicarskim francima treba barem privremeno zaustaviti. U Splitu noćas izgorio još jedan automobil. Policija sumnja da je podmetnut. Vlasnica ljetos pretučena pod još uvijek nerazjašnjenim okolnostima. Nastavlja se hoću-neću politička saga unutar vladajuće koalicije uoči glasanja o novom proračunu. HNS prijeti da neće podržati proračun ako se ne ispune zahtjevi nastavnika. Bandić šalje signale da neće podržati proračun ako HDZ ne podrži zagrebački GUP. HDZ poručuje da ga nitko neće ucjenjivati. Vrijeme odmiče, a Plenković će, kako stvari stoje, vjerojatno morati popustiti barem jednom od svojih malih partnera. U nacrtu proračuna koji mu je pokazao Plenković, novca za veće koeficijente učiteljima nema. Vrdoljak nema mnogo izbora. Odabranu ulogu mora odigrati do kraja. No pokušava utišati ultimativni ton. Jer ovo je za sada ipak samo nacrt proračuna. Krajnji rok je usvajanje proračuna. Krajnji rok je onda kada se postigne dogovor i u nacrtu proračuna, u stvari u proračunu koji tada više nije nacrt, se uvrsti nešto od predloženih rješenja. Nešto, bilo što, za što bi se mogli uhvatiti i spasiti obraz. Kad je premijer sa saborske govornice rekao da će svima povećati plaće, u HNS-u su odahnuli, mislili su ono super, ono, riješili smo problem, malo su se primirili, a sad opet lagano mijenjaju priču, opet rade pritisak jer su vidjeli da baš ono, javnost nije oduševljena s tim, niti sindikati. Najglasniji protivnik HNS-u je Milan Bandić, što je pomalo kontradiktorno jer on traži isto što je Vrdoljak, veće koeficijente i više novca za škole. Samo nemojte Bandiću reći da je to isto. Kako možete? Nemojte me vređati, molim vas. Zašto me vređate? Pa razlika je zato što mi nemamo fotelja, mi imamo projekte, oni imaju fotelje. To je dijametralno suprotna razlika. A inzistirajući na projektima, mi ćemo uspjeti. No, znakovito je da HDZ u skupštini nije podržao Bandićev socijalni paket, a bučno je krenula javna kampanja protiv roditelja odgajatelja. Indikator da mu se slično može ponoviti i s GUP-om. Pa bilo je otpora i za svaki projekt u Zagrebu gdje sam ja vidio malo prije drugih. Recite mi jedan projekt u Zagrebu koji je prošao glatko. Jer su besplatni udžbenici imali isto otpor. Je li prošao? Pa proće i roditelji odgajati. U HDZ-u off the record čak i ministri kažu da ne bi sindikatima ništa više dali, a da im je dosta i ucjenjivačkog HNS-a. Sve više i on the record. Ukoliko netko misli da se može HDZ ucjenjivati, tu se grno vara. Dakle, HDZ je u svakom trenutku spreman na izbore. Stalno se ponavlja da HNS ucjenjuje HDZ, no kaže Vrdoljak i HDZ ucjenjuje HNS. Naime, pitanje je doista zašto ga Plenković uporno stavlja pred zid, kad dobro zna da je navodna briga za obrazovanje jedino što mu je ostalo od privida časti. Osjećaj ucjene se pojavljuje u HNS-u i kod mene osobno i u HNS-u. Svako ko pokušava usporavati jasno definirane ciljeve i programe, de facto HNS stavlja u poziciju ucjenjanja. No premijer koji navodno ne voli ultimatume, ipak je u posljednje vrijeme napravio čitav niz kompromisa. Istina, ne gubi san zbog Vrdoljaka dokle god u pričuvi ima Bandića, koji je pak zaboravio prijetnju da neće glasati za takav proračun, kao i onu najavu jednog lijepog dana krajem rujna, nakon kojega više ništa neće biti isto. Hoćete li dakle dignuti ruku za ovakav proračun u kojem nemate stav? Pričekajte idući tjedan i onaj ponedjeljak iza dana mrtvi, pa ćete biti nešto pametni. Vjerujete da će se to dakle promijeniti, da će se naći i ta stav? Pričekajte. Rekao sam, ja imam dobru memoriju, Kornštajn. Pričekajte, ovaj ponedjeljak, idući ponedjeljak, pa ćete nešto više znati. Čekao sam i kraj runa, pa smo ga dočekali. Polako. Nije bilo onog dana. Moja baka bi rekla, Kata, strpljen spaš. Istina je spora, ali je dostižna. Niste rekli koji rune? Ne, ali ne mogu ja, ne može biti sve kako ja želim. Ali ja moram biti istrajan. A ja sam prilično istrajan čovjek. Znate kak Kinezi izdržavaju sreću? Ovako. Evo, sad ću ja popati za uho. Puna šaka uha.
No Bandić sasvim objektivno ima daleko više razloga za samouvjerenost nego Vrdoljak. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Nastavlja se i medijski obračun Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Nakon što je Milanović jučer izjavio da bi njegova pobjeda na predsjedničkim izborima bila politički kraj Andreja Plenkovića, anonimni administrator društvenih mreža HDZ-a odgovorio mu je da je opsjednut premijerom. Milanović danas ponovno ponavlja kakva sudbina čeka Plenkovića. Ja ću mu biti najbolji prijatelj. Kad pobjedim, će kratko trajati. Zbog čega mislite da će kratko trajati? Pa zato što će ga smijeniti. Razlozi, to je... I kao svakog bivšeg predsjednika zakopati u pod hrpu zaborava, dakle, jer bivšim predsjednicima u HDZ-u se ne govori. Pa iako su to učlanili u HDZ i uveli u sabor kao Jadranka Kosor, ako su preporodili HDZ kao Karamarko na ustašluku do duša, upalilo je, dakle, to, ta sudbina će snaći i Plenkovića. Preostala dva mjeseca će se, stvari, uvjeren sam, razvijati na način da Hrvatska neće imati ni Mickey Mouse-a, ni Hromog Dabu za predsjednika, nego jednog normalnog čovjeka koji se dotle je došlo bori za samo normalnu Hrvatsku. Znam da to nije previše uzbudljivo, to je kao da prodaješ brašno i kvasac, ali od toga se... Mickey Mouse i Hromi Daba. To su likovi iz Disneya za djecu. Pratite medijske ankete i... Ali vrlo metaforični. Molim. Na koga mislite kada to kažete? Na Mickey-a i na Hromog Dabu. HDZ je naprosto zarobio Hrvatsku. Dakle, to je jedan zlostavljački odnos u kojem, eto, nakon 20 godina nekakvog bivanja u politici i 10 godina aktivnog bavljenja politikom, kao da krećemo iz početka. I tu nema predaje. Dakle, to je preozbiljna stvar. Ne smije se prepustiti Hrvatske, jer Hrvatsku utapaju u, naprosto u Balkan. Ne? Oni su zemljoradnici kojima ni blato ne bi uspjevalo. King ICT, kompanija u kojoj je godinama direktor i član nadzornog odbora bio ministar obrane Damir Krstičević, dobila je na natječaju Ministarstva unutarnjih poslova posao vrijedan 17 milijuna kuna. Riječ je o nabavi dva drona velikog dometa za nadzor granice. Zanimljivo je da će dronove proizvesti tvrtka kćer Planet 9, koja je tek od srpnja ove godine registrirana za proizvodnju dronova. Same letilice predstavili su prvi put mjesec dana ranije u lipnju. Na niz neobičnih okolnosti vezanih za ovu nabavu upozorio je novinar Indeks sa Ilko Čimić. Ono što je zanimljivo je da sami ljudi iz tvrtke Planet 9 kažu da su na tom projektu počeli raditi prije otprilike 2 godine, znači na dronovima velikog dometa, i evo nakon 2 godine su uspjeli napraviti jedan takav dron koji je odmah se pokazao idealan za ono što je tražilo Ministarstvo unutarnjih poslova prije otprilike pola godine. King ICT i M-San su imali jako dobre odnose i sa SDP-om i vladama, kao što su imali jako dobar odnos sa HDZ-om vladom. Sa Nadanom su zapravo imali jedan poseban odnos, a to je da su oni zapravo bili zadnja tvrtka koja je financirala Ivu Sanadera kada je on pobjegao s mjesta premijera, odlučio krenuti privatni biznis, i oni su bili jedni od financijera njegove tvrtke koja zapravo je, kako se pokazalo, nije nikad i profunkcionirala. Odlazimo sada uživo u Split. Predsjednica Republike, sada već očito u kampanji, došla je na premijeru dokumentarnog filma o jednom legendarnom Hajdukovcu. Evo izjava. Jelena, mikrofon se. Nije. Bilo je iza, gledajte, prije svega da vam kažem, moj govor je imao toliko sadržanih poruka da fokusirati se na ovako jednu stvar je, oprostite, ali vrlo, vrlo površno. I to nije dobro za ovo društvo. Churchill je rekao da se željezna zavjesa spustila od Čečina na, s Čečina na Baltiku do Trsta na Jadranskom moru, i da su iza nje ostale sve prijestolnice srednje europske kulture u koju je tada uključio i Beograd. Bez obzira kako su se stvari mijenjale, bio neko nesvrstan ili ne, nije
bio neutralan. Neka me, molim vas, niko ne uvjerava u život kakav nije bio. Svi smo to prošli u bivšoj Jugoslaviji, svi znamo kako je bilo. Svi znamo kako je bilo putovati s tom crvenom putovnicom, kako ste poniženja doživljavali, što je to značilo plaćati depozite itd. Ako je iko nostalgičan za bivšom Jugoslavijom, idemo uvesti jedan dan bivše Jugoslavije. Znate ko će najviše profitirati? Ja osobno. Jer ako kažete bilo šta protiv mene, završit ćete na Golom otoku. A ovdje večeras ne želim govoriti o tome, nego o onome što nas je ujedinjavalo, a to je upravo nogomet. I ja sam kao Riječanka odlazila na utakmice Rijeke, međutim, nažalost, naša Rijeka u to vrijeme je više bila nekakav rezervni klub za Partizan i Crvenu zvezdu i oni domaći igrači koji su bili dobri i kvalitetni uglavnom su kasnije odlazili u Hajduk, najviše u Hajduk, nešto malo u Dinamo. Dinamo i Hajduk bili su toliko blizu mojemu srcu i srcu... Dobro, evo, ispričavam se. Dakle, nogomet je za nas koji smo voljeli Hrvatsku bio puno, puno više od nogometa. Nogomet je značio narodno zajedništvo i nogomet je tada za sve nas koji smo navijali za Dinamo i Hajduk bio ono što je povezivalo sve od juga do sjevera, kako kaže ona prekrasna dalmatinska pjesma. Da, Ivan, je li on najveći nogometaš svoga vremena? Koliko ste upoznati s njegovom karijerom s obzirom eto, da ste poznavatelj nogometa? Apsolutno, ja sam 80. godina vrlo intenzivno pratila nogomet. Možda ako zovete Novi list, naći ćete moje fotografije i fotografije mojih prijateljica u drugom, trećem redu zapadne tribine na stadionu Rijeka. Tada moram reći, jako malo djevojaka je odlazila na nogometne utakmice, pa smo imale besplatne ulaznice, a danas, evo, nogomet nije ni muški sport, jer i cure ga definiraju svojim navijanjem. A ono što mi je značio Ivan Gudelj kao i cijela ta generacija u Hajduku i braća Vujović i ostali i Dinamo isto za kojeg sam navijala, Štef Deverić, Mlinka, Cico Krajnčar i mnogi drugi da sad ne zaboravim reći, to su meni bili heroji, to su ljudi čije sam postere ja kao tinejdžerica imala na svojim zidovima i koje sam pratila i koje i danas podržavam i kao što sam rekla Ivanu, odjurila sam s ove predstave sinoć, odnosno cijelog tog eventa, dodjele Fulbrightove nagrade. To je bilo negdje oko 2-3 noćas po našem vremenu. Platila sam kartu sama kako bih došla ovdje do Splita i kako bih podržala Ivana i sve naše, ne samo nogometaše, nego svi koji se bore za korisne stvari u društvu. Bilo da je riječ o sportu, bilo da je riječ o zdravlju, bilo da je riječ o domoljublju, budućnosti naše države. I iznimno sam ponosna na njega, na cijelu njegovu generaciju. Kad su me pozvali da dođem ovdje i kad sam shvatila da imam tu dodjelu Fulbrightove nagrade, rekla sam moram učiniti sve kako bi došla ovdje, jer da mi je neko u to vrijeme 80. godina rekao da ću upoznati Ivana Gudelja i njegove kolege, doista moram reći, bila bih više nego presretna. Koristite li možda ovo kao dio kampanje? Koja kampanja? Molim vas, ja sam predsjednica. Biće sigurno mnogo reakcija na ove izjave, pogotovo o tome što je NK Rijeka bio u 80-ima, kao što je rekla predsjednica Republike, malo prije uživo uoči premijere dokumentarnog filma o Ivanu Gudelju u Splitu. U nastavku programa mi se vraćamo vijestima iz svijeta. Moj gost je Hasan Hajdar Dijab, kolega novinar Večernjeg lista. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer. Zvali smo vas zbog kraja priče o lideru ISIL-a, čovjeku kojeg vidimo i na ovim monitorima iza nas, al-Baghdadi je mrtav. Što to znači za situaciju na Bliskom istoku? Pa ono što možemo sa sigurno reći da je zaista on je ubijen i to definitivno ovaj put
puno puta je bilo lažna informacija i od strane Rusije, pa i od strane iraških medija i dužnosnici. Međutim, ovaj put zaista potvrđeno. Vidjeli smo koliko Donald Trump je čekao dok nisu ovoga analizirali DNK i tako dalje, tako dalje. Međutim, ono što su mogu reći da to je zaista veliki dan za sviju nas, za čovječanstvo, jer zaista u konačnici se likvidiran jedan, kako ju nazivaju, kralj terorizam, koji je odgovoran da tisuće ljudi, a ono ne možemo zaboraviti, one snimke koje smo i vidjeli ovoga odrubljivanih glavu na javnim mjestima i tako dalje. Je li ISIL sada doista onda ostao bez vođe? Koliko je al-Baghdadi, s obzirom na to na kako oni funkcioniraju zadnjih mjeseci, bio bitan za funkcioniranje preostalih snaga ISIL-a? Upravo to sam želio reći. Mi euforija nema mjesta za euforiju. Ja mislim u ovom momentu mi moramo i pogotovo obavještajna služba svijet podići dosta razina sigurnosne mjere, jer mi znamo koliko je Abu Bakr al-Baghdadi uspio, nažalost, ovoga mobilizirati. Mnogi mladi ljudi i ima veliki broj pristaša. I ja ne bi isključio mogućnost u ovaj moment ovoga Vukove samotnjaci koji bi sutra mogli izvesti terorističke napade. Mi se sjećamo ono kao osvete na ono što se dogodilo na Novom Zelandu. Teroristička organizacija Islamska država preuzela odgovornost za pokol na Šrilanci na dan, sami dan Uskrs, gdje je bio preko 200 vjernika i tako dalje, tako dalje. Ja u ovom momentu ne vjerujem i siguran sam da to nije kraj teroristička organizacija Islamske države. Ako mi vraćamo u prošlost, kad je bio ubijen ideolog zapravo i utemeljitelj ISIL, današnji ISIL, Abu Musab al-Zarqawi 2006. godine, kad su Amerikanci bombardirali, ubili, svi su rekli, slavili su da to kao kraj te jedna tvorovina koja je tada zvala al-Džihad i al-Tauhid. Onda, ali vidjeli smo poslije toga kako je došao Abu Bakr al-Baghdadi i ponovo to oživio i ništa se nije promijenilo. Vratimo se na kad je umro Omar al-Mullah, vođa Talibani. Gledamo Bin Laden. To znači ti sami te teroristička organizacija danas jači nego što su bili prije. I mislim da ne možemo mi sa sigurnošću u ovom momentu reći da je kraj terorizam. Pogotovo ako pričamo ISIL. ISIL za razlike od Al-Kaide, on uspio širiti mreže. On je pozvao u svojim redovima, a nikada Bin Laden to nije odbijao. Smatrao Al-Kaide da mora biti konzervativna organizacija. Međutim, vidimo Abu Bakr al-Baghdadi je pozvao ljudi diljnog svijeta, džihadista, koji su isto mišljenici, vidjeli smo u Siriji, odazvalo preko 50-60 tisuća boraca koji su došli diljem svijeta, uključujući i ono što sa područja bivše Jugoslavije, odnosno Balkan. Interesantno je ili problematično i mjesto na kojem je poginuo al-Baghdadi. On je otkriven u Idlibu, na zapadu Sirije, blizu turske granice. Svi su nekako očekivali da se on eventualno krije zajedno sa većim brojem vojnika u sirijskoj pustinji na suprotnom kraju zemlje blizu Iraka. Pa provincija Idlib je rak rana. U provinciji Idlib danas nalazi između 70 i do 100 tisuća džihadista. Naravno, oni koji njeguju ideologija koju ima u Bakr al-Baghdadi, vihabijske, selevijske ideologije. I ono što izuzetno opasno to, da kad god režim Bashar al-Assad, odnosno sa saveznicima, Rusima i Irancima, pokušavaju pokrenuti vojne ofenzive, onda dolazi glas sa Europske unije i Donald Trump uvijek upozorava. Prije dva dana predsjednik Asad, odnosno tri dana, došao do prve crte provincije Idlib i kazao da nema skorijenjeni terorizam ako mi ne oslobađamo Idliba. Odmah bila reakcija Donalda Trumpa: ako ćeš ti pokrenuti bilo kakva vojna ofenziva, imat ćeš ti daleko seže posljedice i mi ćemo intervenirati, jer to bi izazvalo maltene humanitarna kriza i tako dalje. A sada mi vidimo ko je zapravo cijelo vrijeme štiti Abu Bakr al-Baghdadi. Upravo su ga štitili džihadisti koji je Europska unija, nažalost, u ime humanizam i Donald Trump su štitili cijelo vrijeme i danas se ispričavaju režim. Ja mislim da pod hitno
U ovaj moment sirijski režim, odnosno u pomoć Rusiji i Irana, mora krenuti u čišćenje provincije Idlib. Ne smije im dati da ponovo organiziraju. Jer mi, ako ćemo mi sutra imati vojska koji čini 70.000 koljača terorista, onda stvarno ne znam u čiji interes je to. Mira, u tom slučaju svakako neće biti. Interesantna je sama uloga Turske. Boravio je u Hrvatskoj zamjenik ministra vanjskih poslova Turske, Faruk Kajmakđi, dao je izjavu vrlo interesantnu o tome kako on doživljava poziciju Zapada u trenutku u kojem europske zemlje zaustavljaju isporuku oružja. Europski parlament traži sankcioniranje Turske zbog agresije na Siriju. Evo što je on izjavio. European Parliament has adopted thousands of resolutions which are not respected, which are not taken into account. Because European Parliament is under the lobbying influence of some circles. European Parliament is not interested in the realities. European Parliament is living in the cuckoo land. They are not in the realities of the world. Turks are warning their friends, you know, in a very bold manner. President Erdogan reminded, you know, the magnitude of this problem, because we have 3.7 million Syrians in Turkey. We have another 500,000 from Iraq, Iran, Afghanistan, Pakistan, and from Africa. Kolega Dijab, koliko Turska u ovom trenutku prijeti Evropi i koliko uspješno prijeti Evropi? Pa ja mislim da tu Europska unija, ja sam to 100 puta rekao, da Europska unija mora pokazati zube Erdogan, zato što ne možeš ti s nama manipulirati stalno s migrantima. Ono što danas rade protiv Kurda, ne znam da li ste vidjeli jezive slike, identično društvene mreže, identično što radi ISIL, zapravo kojemu pomažu. Turska vojska je krenula u ofanzive, ali koji je pušten da on obave prljave poslove. Zapravo veliki dio džihadista koji cijelo vrijeme Erdogan štitio, mi smo vidjeli kamione kako su ulazili u Tursku, pa iz Turske su krenuli na Kurdi. Ono što, osim toga, što kršiš međunarodno pravo, to znači ti ulaziš u tuđi zemlji, radiš sigurnosne zone. Kako ti očekuješ da jedan civilizirani svijet, odnosno demokratski svijet kao Europska unija, će ti dati zeleno svjetlo? Pustimo sad sa strane Donald Trump koji je povukao svoje vojsko, pa kad je osjetio da će Rusi zauzimati naftne polje, opet je vratio. Mislim, ne možemo tolerirati. Mislim da prijetnje oko puštene migrante, neki puste, pa svaki dan ono pušta. Mislim da Erdogan u ovaj moment igra s vatrom. Ono što mene užasava, ali zaista mene užasava, on vrši genocid nad Kurdima. Kaj god oni će braniti, šta znači ti očistiš te područje koji su dugovječno ugonište te Kurdi, koji su rođeni tamo, koji su autohtone stanovništvo, ti ih steraš, pregoniš i onda dovediš drugi etnički, odnosno vjerske skupine. Zar to nije etničke čišćenje? Zar to nije etničke čišćenje? Ono, to je agresija, čista agresija. Ono što ono meni se nevjerovatno zvuči, ministar vanjskih poslova Turske, kad su Kurdi tražili u konačnici pomoć sirijska vojska i kad sirijska vojska krenula, onda mi se izjavi i kaže, ako sirijska vojska približava tursku granicu, mi smatramo neprijateljskim činom. Šta on misli u svojoj glavi? To znači, ako sutra hrvatska vojska krene na granici, to znači će Srbije ili Bosna i Hercegovina ili Slovenija smatrati to neprijateljskim činom. Mislim, to je strašno. Mislim da stvarno u krajnjem vrijeme, da europska, međunarodna zajednica mora nešto podhitno poduzeti, jer ovako šta radi Erdogan, mislim, ja sam u jednom rekao, mi imamo novi Slobodan Milošević, ovoga blisko istočno Slobodan Milošević. Sljedećih dana očekujemo dodatne informacije, bit će to prilika da ponovno analiziramo ono što se događa na Bliskom istoku. Hvala vam za večeras. Nema na čemu.
Novo nasilje i u Barceloni. 350 tisuća zagovornika nezavisnosti Katalonije jučer je izašlo na ulice tražeći oslobađanje osuđenih čelnika koji su 2017. Organizirali referendum o samostalnosti i proglasili Republiku Kataloniju. I dalje zahtijevaju od svojih političara da primjene proglašenu neovisnost. Na prvom okupljanju pod sloganom Sloboda bile su osobe svih uzrasta. Večer je međutim donijela novi prosvjed usmjeren protiv postupanja policije i novo nasilje. Dio prosvjednika, njih oko 10 tisuća, uputilo se prema sjedištu policije gdje su ih dočekale jake snage i spriječile ih da uđu u zgradu. Pokušali su ih razdvojiti vozilima u više skupina, bacalo se kamenje, dimne bombe, uništavani su izlozi automobili, a prosvjednici su se ponovno sukobili s policijom. Ozlijeđeno je 46 ljudi. Dva tjedna uoči izvanrednih izbora u Španjolskoj napetost raste. Za danas je u Barceloni najavljen i protuprosvjed potpore cjelovitoj Španjolskoj. Mira nema ni u Hong Kongu i to već gotovo pola godine. Hongkoška policija suzavcem je jutros rastjerivala tisuće prosvjednika s maskama na licima, odbacujući usput ponovno optužbe o pretjeranoj policijskoj brutalnosti. Interventna policija stigla je ranije upozorila prosvjednike koji su formirali kordone i zapriječavali promet u ključnoj arteriji turističke četvrti da napuste taj dio grada. Broj prosvjednika rastao iz minute u minutu, mnogi su posustali i povukli se nakon što je policija upotrijebila suzavac, no dio prosvjednika ponovno je priveden, a demonstracije su se kasnije preselile i u luksuznu četvrt. Britanske vlasti podigle su pak optužnicu protiv vozača kamiona hladnjače u kojem je pronađeno 39 mrtvih tijela i priopćile da se istraga sada usredotočuje na vijetnamsku zajednicu nakon što se prvotno vjerovalo da su žrtve Kinezi. Otisci prstiju žrtava proslijeđeni su Vijetnamu kako bi ih se pokušalo identificirati. Vozača kamiona Morisa Robinsona optužnica tereti za 39 ubojstava. Optuženi za trgovinu ljudima, pranje novca, ilegalnu imigraciju, a pred sudom bi se trebao pojaviti sutra. U pritvoru ostaje i ostalih četvero uhićenih. Svi su privedeni pod sumnjom za ubojstvo i trgovinu ljudima. Tijela 31 muškarca i 8 žena pronađene su inače u srijedu u teretnom prostoru hladnjače 30 km istočno od Londona. Nekoliko vijetnamskih obitelji izjavilo jučer kako strahuju da bi među žrtvama mogli biti njihovi rođaci. Ovo nije prvi takav strašan slučaj u Velikoj Britaniji. U najvećoj sličnoj tragediji 2058 kineskih državljana pronađeno je u blizini Dovera u kamionu koje je prevozio rajčice. Vraćamo se u Hrvatsku. U drugom dijelu intervjua za točku na tjedan sudac Trgovačkog suda u Zagrebu Radovan Dobronić, koji je presudio bankama u slučaju Švicarac, upozorio je kako bi ovrhe temeljene na tim kreditima, obzirom na presude suda Europske unije, trebalo barem privremeno suspendirati. Što je s ovršenima i blokiranima? Zapravo su mnogi došli u tu poziciju upravo zahvaljujući ili ugovorima sa telekomunikacijskim kućama ili bankama. A očito u sva brojna zakonska rješenja koja su se mijenjala ovih godina nismo našli pravedan sustav ovrhe koji će i osigurati naplatu, a opet spriječiti da ovršenici postanu dugotrajno blokirani. Ovako. Što se tiče prvo same ove presude kolektivne, tu sada, pogotovo nakon ovih zadnjih stajališta suda EU-a, koja je sad znači, u cijelosti preuzela Europska komisija, je jasno rečeno da su sva pravila ova osnovna temeljna prava iz direktive ove iz 93. ne samo da su kogentno pravo, nego da je to javni poredak. Proizlazi obveza sudova da po službenoj dužnosti provjeravaju da li konkretna ovrha poštuje znači direktivu i ta određena temeljna načela, odnosno da se provjeri kako od faze izdavanja pa zadnje prije početka ovrhe. Znači svi, znači i se, da se, a naročito sud, da provjeri da li se poštuju ove odredbe o pravima potrošača. O pravima potrošača. I sad kad je kolektivnom presudom jasno rečeno da kod slučaja ovih kredita su te ti pojedine uglavci ništavi, da ih nezakoniti, to je potpuno jasno da sada sudovi
po službenoj dužnosti moraju makar privremeno obustaviti ovrhu na temelju tih ugovora. Dok se premijerovi oponenti natječu u tome da se predstave kao zaštitnici nastavnika, ovi se spremaju za četvrti krug svog cirkularnog štrajka. Sutra su na redu Primorsko-goranska, Međimurska i Sisačko-moslavačka županija. Pomak u pregovorima nema, vlada i dalje nudi samo linearno povećanje osnovice, dok sindikati, podsjetimo, traže povećanje koeficijenata koji su niži u usporedbi sa ostalim javnim službama. I tvrde, ovo nije borba samo za plaće, već i za naše dostojanstvo. Krug se zavrtio, došao je opet red na njih. Uhodali su se, znaju pravila. Roditelji osnovaca, neki djecu ostave kući, oni koji nemaju izbora, nek ne brinu. Djeca će biti čuvana i sita, pa oni su, jel, ozbiljni ljudi. Za očekivati bi bilo među ozbiljnim ljudima da se sjedne za stol i da se počne tražiti nekakvo rješenje ili bar ponudi nekakvo rješenje. Do toga do sad nije došlo, nije čak došlo ni naznaka da je neko imao uopće volje za potražiti rješenje. Vlada se pravi da je se ne tiče, kaže, ali uporni su štrajkaši, tvrdi, jedinstveni. Moram reći da sam kao ravnateljica s jednim dijelom i ponosna, iako kao nekakav poslodavac ne bi trebala to reći. Međutim, po prvi puta, evo koliko sam ja već 20 godina u školi, svi nastavnici jedinstveno su u štrajku sve ove dane koje su imali štrajk. I sutra, naravno. U srijedu će i fakulteti. Riječko sveučilište je jedno od rijetkih koje je otvoreno pozvalo na štrajk. Rektorica nema dvojbi, da sindikalizmu, no rasprava ne ide dobro. Ima tu politikanskih kalkulacija i gubimo meritum stvari. Gubimo se negdje u nekim pitanjima, da li su u državnim službama sve sami uhljebi, da li s druge strane sindikalci imaju neke svoje političke ciljeve. Toga uvijek ima, degeneracije sustava uvijek ima. Međutim, ne smijemo izgubiti meritum stvari. A taj bit svega je stvarni status ljudi koji rade na bilo kojim poslovima u obrazovnom sustavu. Štrajkaši ponavljaju kako na posljetku to nema veze s plaćom, koeficijentima. A ne radi se tu ni onih 6%, ni da li će to biti 2 plus 2 plus 2, nego je doista došlo vrijeme da neko kaže koliko neki rad, pa makar, iako to nikad se ne može u potpunosti izjednačiti, iznivelirati, ali bar okvirno koliko nečiji rad, nečiji trud u stvari vrijedi. Vlada fanfarama najavljuje reforme, mijenja cijelo obrazovanje, a spotiče se na glavnim izvođačima. Tamo gdje imate dobro obrazovanje, imate visok status učitelja i nastavnika. I tu nema dvojbe, imate dobro organizirani sustav i naravno da ako ulazimo u reformu, taj sustav također, odnosno status profesora i učitelja, treba reformirati. Naša djeca i dalje zaostaju po pitanju pismenosti, matematičke, prirodoslovne. To pokazuju, znači, i testiranja, i u tom smjeru mi moramo definitivno puno raditi. Djeca, smišljamo im budućnost, nadajući se valjda da se svega ovog neće sjećati. Ili pak da će iz toga možda nešto i naučiti. Ranko Štojanac, N1, Rijeka. Iva Tadić iz udruge Pomoćnici u nastavi upozorila je pak danas kako su neke jedinice lokalne i regionalne samouprave preko kojih se pomoćnicima isplaćuju naknade poručile da neće biti plaće za dane štrajka, iako u njemu pomoćnici formalno ne sudjeluju. Kaže da je na početku štrajka došao naputak da ako ima djece u nastavi, onda i pomoćnici moraju doći, no neke su škole od pomoćnika zatražile da i oni poštuju štrajk. Većina ih tako ipak nije došla u zgrade škole, nakon toga pojavili su se problemi jer neki gradovi i županije koji isplaćuju naknade poručuju kako dani u štrajku pomoćnicima neće biti plaćeni. I tako se dogodio sad problem da ćemo mi pomoćnici u nastavi koji nismo pokrenuli štrajk, koji nismo sudionici te inicijative, izgubiti od 300 do 600 kuna. Na iznos koji je mjesečno inače? Zavisi, znači, od 2 do 3 tisuće kuna. Pa mi smo u srijedu bili na sastanku Ministarstva znanosti i obrazovanja i uputili smo isto tako da tražimo njihovo mišljenje, da se pošalje nekakav dopis i da se uzme stav za sve nas pomoćnike u nastavi, jer ovo nije naša inicijativa niti ideja, a da mi sada izgubimo dobar dio naših novčanih sredstava, odnosno naše plaće.
Nastavljaju se podmetanja požara pod automobile u Splitu. Tijekom noći sa subote na nedjelju došlo je do novog paleža. Iako su vatrogasci odmah reagirali, vatra je uništila jedno vozilo, a drugo u blizini oštetila. Policija sumnja kako je požar namjerno izazvan i traga za počiniteljem. No iako iz policije ne otkrivaju koliko je slučajeva paleža automobila ove godine bilo, kriminalisti upozoravaju kako je riječ o trendu koji je sve prisutniji. Zapaljeni automobili, i to u neposrednoj blizini trafostanice, dočekali su jutro stanovnike splitskog kvarta Plokite. Jedan automobil gotovo u potpunosti je uništen, dok je vozilo do njega djelomično izgorjelo. Ja sam čula samo da su ka vrata lupili i onda sam išla na prozor, vidi don dim, došli vatrogasci, policija i samo sam to vidio. To je bilo strašno. Ja sam bio baš na balkonu, stojim tu, zato sam i došao i to je smrdilo užas. Ja sam mislio da se trafostanica zapalila, nisam uopće pomišljao da je neko auto zapalio. Neslužbeno doznajemo da je uništeni automobil bio u vlasništvu Spličanke koji su nepoznate osobe brutalno pretukle prije nekoliko mjeseci. Policija taj napad još nije razriješila, a sada nam je potvrdila da sumnja u podmetanje požara. Nažalost, u Splitu automobili pod sumnjivim okolnostima gore vrlo često. Na naš upit koliko je automobila zapaljeno od početka godine do danas, te koliko su slučajeva do sada razriješili, iz splitske policije danas nam nisu otkrili. Stručnjak za sigurnost i suradnik na odjelu za forenziku Sveučilišta u Splitu upozorava kako razrješavanje slučajeva paleži nije lagan posao. Tu se radi o djelima gdje ostaje jako malo tragova, međutim, ukoliko se policija dobro angažira, odnosno odvjetništvo i sudac istrage na svim tim predmetima, onda se za sigurno nešto da otkriti od tih tragova. Dodaje također kako se namjernim paljenjem automobila šalje vrlo jasna i izravna poruka. To je u svijetu trend, dakle to je vrlo efikasna metoda zastrašivanja. Kad neko drugi dobije tu poruku, posredno dobijaju drugi ljudi, evo ako budeš nešto radio što se baš neće biti u skladu sa interesima određenih skupina, grupacija, često puta i kriminalnog miljeja, onda možeš očekivati da se i tebi ovako nešto desi. Da upravo tu metodu sve češće primjenjuju i u Splitu, svjedoči i broj intervencija gradskih vatrogasaca. Prošle godine smo imali 42 intervencije na požar vozila, od toga je bilo recimo pola u dnevnim satima, pola u noćnim satima. Dok ove godine, evo, do danas imamo oko 36 točno intervencija. Spličanima za to nije sve jedno. Strah me, recimo da je blizu, koja je ova trafostanica je mogla to eksplodirati, izgoriti sve unutra. To su uređaji, to je struja, to je, Bože, sačuvaj. Uvijek ima budala koje rade, nemaju pametnijeg posla. Da, strašno. Ovo je za osude, ovdje je mogla biti katastrofa. Trafostanica je ovdje. Ovdje je mogla biti kuća, plane, sve. Zahvaljujući vatrogascima, to se ipak nije dogodilo. Jelena Tešija, N1, Split. Gorilo je danas i u Zagrebu. U požaru koji je izbio u stanu na 6. katu zgrade u naselju Dubrava, smrtno je stradala jedna osoba. Požar su gasila 11 vatrogasaca s 3 vozila. Na teren su izašli pripadnici ostalih gradskih službi. Za 2 osobe osiguran je nužan smještaj, a iako policija za sada ne otkriva detalje, pretpostavlja se da je tragediju skrivio zaboravljeni opušak. Zagrepčani su danas prosvjedovali, i to na biciklima, pod geslom kako propisno voziti po nepropisnoj infrastrukturi. Stotine biciklista tijekom poslijepodneva provezlo se gradom, nezadovoljni, kako kažu, katastrofalnim stanjem biciklističkih staza koje se ne gradi, već se najčešće otimaju od pješaka. Prosvjednici upozoravaju da gradovi u Hrvatskoj ne poštuju državni pravilnik o biciklističkoj infrastrukturi, pa je korištenje bicikala kao ekološkog prijelaznog sredstva u Hrvatskoj vrlo često opasno. Budući da staze nisu povezane niti pravilno projektirane, biciklisti vrlo često moraju kršiti prometne propise. Kažu u sindikatu biciklista i kao dokaz gradske nebrige, podsjećaju da Zagreb za održavanje biciklističkih staza troši manje nego na uredski papir. Što se događa s cijenama stanova u hrvatskim gradovima? Prijeti li nam pucanje još jednog nekretninskog balona i nakon toga možda i recesija? I tko je za sve to kriv? Banke ili možda država koja svojim subvencijama diže cijene malih stanova? Stručnjaci tvrde da razloga za paniku nema. Cijene nekretnina ove godine narasle su za više od 10%, a takav scenarij kod mnogih je stvorio bojazan od kraha tržišta, jer se slično povećanje posljednji put dogodilo 2007. uoči recesije. Upozorenja pljušte na stručnjaci poručuju, očekujemo stabilizaciju cijena. Onda se nam se dogodila svjetska kriza. Imali smo veliku nezaposlenost. Imali smo švicarac koji je bio
jako veliki uteg ljudima. Klijenti su se tad kad su kupovali stanove zaduživali i 120%. Danas se ništa od toga ne događa. Danas više od skoro 60% kupaca su keš kupci. A oni koji dižu kredite zadužuju se u prosjeku do 60% ukupnog iznosa cijene nekretnine. No da se tržište nekretnina u Hrvatskoj pjeni, poručio je i guverner HNB-a, isti onaj koji je doduše kriptično svojevremeno najavio i probleme vezane za švicarac. Da vi tu zapravo kao odgovoran javni dužnosnik, u ovom slučaju guverner, morate upozoriti. On je čuvar, to je njegova zadaća. On mora upozoriti u nekom trenutku, ok, obratili smo pažnju na to i sad samo odašilje poruku. Pazite. No uvjeti na tržištu nekretnina danas su bitno drugačiji od onih prije 12 godina. Ponuda tek treba stići potražnju. Dugo se nije gradilo i zbog toga je bila velika potražnja. Znači vi od 2009. do 2016. de facto niste u Zagrebu imali dizalicu. Sad se počelo i to će dovesti do stabilizacije tržišta. Nije da prije nije bilo iznimke, ali vi ste imali 2006. 2007. na ogradnje poput Potnje, Kino i Sela. Na rubu gradova, kvalitete, loša infrastruktura. Danas se rade bitno kvalitetni objekti i ovi što se prode u Zagrebu su bitno, bitno kvalitetni. Ipak stručnjaci savjetuju, usprkos boljoj kvaliteti i višim cijenama, pri kupnji stana ili kuće budite oprezni i konzultirajte se s profesionalcima. Bilo bi dobro obratiti pozornost na kvalitetu nekretnine i pozvati sa sobom građevinskog stručnjaka koji će vam dati svoju procjenu o kvaliteti iste. Također, bilo bi dobro uključiti i pravnog stručnjaka koji će provjeriti cjelokupnu dokumentaciju i pripremiti uknjižbu nekretnine za novog vlasnika na njegovo ime. A bilo bi dobro biti i strpljiv, jer brojne su nekretnine danas precijenjene. 180.000 nekretnina stambenih tijekom godine koje se prodaju, proda se tek svaka šesta. Idućih godinu do dvije naši sugovornici ipak ne očekuju veće potrese, a tek nakon toga moći ćemo govoriti o stabilizaciji tržišta. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Kakvo nas vrijeme pak očekuje na početku novog tjedna, reći će vam Ivana Carević. Dobro večer. I danas smo uživali u obilju sunčana vremena i toplini, osobito na Jadranu. U unutrašnjosti ujutro mjestimice bilo magle i slojevite naoblake koja se ponegdje i dulje zadržavala. Slično i sutra, budući smo još uvijek pod utjecajem polja povišenog tlaka. No ono će postupno slabiti, a sa sjevera i sjeverozapada će se približavati poremećaj, donoseći hladan i vlažan zrak. Stoga navečer, dakle po kotlinama i uz rijeke, ponovno pojava magle, a niske slojevite naoblake do jutra je moguće i ponegdje uz obalu. Prema jutru sa zapada više oblaka, koji će najkasnije stići na krajnji istok i jug zemlje. Tako poslije podne na zapadu pretežno oblačno, a navečer u najsjevernijim predjelima moguće i uz poneku kap kiše. Što se vjetra tiče, u unutrašnjosti će puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na Jadranu slab do umjeren sjeverozapadni. Najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas. U kopnenim predjelima uglavnom od 4 do 9 stupnjeva, na moru i na otocima od 11 do 16. Najviše dnevne temperature malo niže nego današnje, no i dalje iznad prosjeka. Biće to vrijednosti većinom između 19 i 24 stupnje. U utorak oblačno uz čestu kišu, na sjevernom Jadranu mjestimice moguće i obilniju, a u gori uz osjetan pad temperatura u noći na srijedu i susnježicu i snijeg. Na Jadranu će umjeren sjeverozapadnjak okrenuti na umjerenu jaku, u Velebitskom kanalu na udare i olujnu buru koja će se postupno širiti duž obale. U srijedu ujutro je još malo kiše izgledno gotovo posvuda, no već tijekom prije podneva u sjevernim će krajevima prestajati, a na oblaka se smanjivati. Četvrtak donosi obilje sunčana vremena, no bit će prilično svježe, ujutro hladno, a u goriju izgledu uz manje minuse pa i mraz. Na Jadranu će još biti razmjerno vjetrovito, iako će na sjevernom dijelu bura slabjeti. Toliko vremena. Bilo je to sve u ovom dnevniku. Ponovno smo zajedno u 22 sata. Do tada sve najvažnije informacije u svakom trenutku potražite na našem web portalu ili na našoj aplikaciji za vaše pametne telefone. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!